Tijekom stoljeća sjećanje Izraela ostalo je zarobljeno među ciglama, prašinom i znojem Egipta. Ropstvo nije počelo odjednom, nego se postupno uvuklo u ritmu faraona koji se više nije sjećao Josipa, koji je u davna vremena spasio naciju od gladi. S prolaskom generacija, Hebreji su bili viđeni kao sve veća prijetnja, brojni i kulturno strani, sve dok egipatska država nije donijela odluku da ih podvrgne prisilnom radu kako bi kontrolirala i njihovu populaciju i njihov utjecaj. Pod tim jarmom, Izrael je naučio preživjeti između poniženja i nade, tiho ponavljajući obećanja dana Abrahamu, Izaku i Jakovu, čekajući da ih jednoga dana Bog izbavi. Ta je promjena započela rođenjem djeteta, obilježenog opasnošću i providnošću, Mojsija. Kraljevski edikt o ubijanju hebrejskih novorođenčadi predodredio ga je na smrt, ali njegova je majka pribegla očajničkoj strategiji, položila ga u košaru među trsje Nila. U ironiji koja će kasnije biti viđena kao božanski znak, faraonova ga je kći pronašla, posvojila i odgojila u samom središtu egipatske moći. Mojsije je odrastao između dva svijeta. Po krvi je bio Hebrej, po obrazovanju Egipćanin i, možda nesvjesno, Božji instrument po sudbini. Nakon što je ubio egipatskog nadglednika koji je tukao jednog Hebreja, Mojsije je pobjegao u Midjan, gdje je proveo godine u anonimnosti, daleko od palača, ropstva i politike. Činilo se da mu je život suđen, da ondje završi kao pastir u tuđoj zemlji, ali susret s gorućim grmom promijenio je njegov put. Iz onoga ognja koji nije sagorjevao, Bog ga je pozvao po imenu i otkrio mu da je čuo patnju svoga naroda. Mojsije se morao vratiti u Egipat, suočiti se s faraonom i zahtijevati slobodu Izraela. Iako se isprva opirao, tvrdeći da mu nedostaje rječitosti, naposljetku je prihvatio misiju s Aronom kao glasnogovornikom. Povratak u Egipat bio je više od putovanja. Bio je ponovno pokretanje priče zamrznute stoljećima. Mojsije se pojavio pred faraonom i izrekao rečenicu koju će svijet pamtiti tisućljećima: "Pusti moj narod da ide." Odbijanje monarha otvorilo je put sukobu koji je nadilazio politiku i pretvorio se u demonstraciju božanske moći. 10 pošasti nisu bile samo prirodne katastrofe. Svaka je pogodila i diskreditirala po jednog egipatskog božanstva, otkrivajući nemoć njihovih kultova pred Bogom Izraela. Voda pretvorena u krv, žabe koje su preplavile zemlju, komarci, pošasti, bolesti, tuča, potpuni mrak i naposljetku smrt prvorođenaca pretvorili su faraonov otpor u očaj. Posljednja pošast, najstrašnija, izazvala je nepovratan slom. U svakoj egipatskoj kući zavladao je žalost, dok je u hebrejskim domovima krv pashalnog jaganjca označavala božansku zaštitu. Tek što se noć učinila vječnom, faraon je prvi put i slomljenim glasom naredio trenutni izlazak naroda. Nije se radilo o običnom oslobađanju. Izrael je bio istjeran iz Egipta u žurbi, noseći sa sobom bogatstva, posuđe i zalihe koje su im predali sami Egipćani. Počeo je izlazak. Odlazak nije bio kaotičan, nego organiziran. Narod se okupljao prema obiteljima, plemenima i klanovima. Starješine su vodile svoje, djeca su hodala među životinjama, a improvizirana kola prevozila ono što se moglo spasiti iz života izgrađenog u ropstvu. Cilj nije bio samo otići, nego krenuti prema obećanoj zemlji, onoj koju je Bog zakleo dati patrijarsima. Na čelu nije hodao general ni ushićeni prorok, nego već zreli Mojsije, svjestan da je svaki korak promatran i vođen s visina. Na putu se stup od oblaka uzdigao kao vodič danju, a noću se pretvarao u oganj. Bio je to vidljivi znak božanske prisutnosti, nešto čime se nijedan drugi narod nije mogao pohvaliti. Pod tom zaštitom Izrael je napredovao prema pustinji, prema nepoznatom, s mješavinom euforije i nervoze. Znali su da više nisu robovi, ali još nisu shvaćali što znači biti slobodni. Ipak, faraonova reakcija nije završila. Kada je stvarnost gubitka masovne radne snage pogodila egipatsko gospodarstvo, monarh je promijenio mišljenje i okupio vojsku kako bi progonila bjegunce.
Ratna kola, uvježbani vojnici i iskusni jahači krenuli su za narodom, pojačavajući napetost tog početnog putovanja. Izrael, u taboru pred morem, vidio je prašinu koju su dizala kola i osjetio da će se tek osvojena sloboda raspasti. Situacija se činila nemogućom. More ispred njih, neprijateljska vojska iza njih i narod bez oružja zarobljen između dviju sila. Krik panike proširio se među mnoštvom i mnogi su počeli sumnjati ne bi li bilo bolje ostati robovima u Egiptu nego umrijeti u pustinji. U tom trenutku, kada je očaj dosegao vrhunac, Mojsije je podigao svoj štap i izgovorio riječi predodređene za pamćenje: budite čvrsti i gledajte spasenje koje će vam Gospodin danas učiniti. Pred njima je more počelo dijeliti se. Prelazak Crvenog mora, čudo koje je sve promijenilo. Noć u kojoj je Izrael bio zarobljen između mora i egipatske vojske bila je jedna od najnapetijih u njegovoj povijesti. Daleki zvuk kola koja su se približavala tresao je pijesak, a vlažna morska laguna predskazivala je da se nešto izvanredno sprema dogoditi. Mojsije, stojeći pred mnoštvom, održao je mirnoću dok se narod oko njega dijelio između straha, nevjerice i molbe. Mnogi su plakali, drugi su vikali, neki su u očaju tražili alternativni put, ali horizont je nudio samo dvije opcije: vratiti se u Egipat kako bi umrli kao robovi ili krenuti prema moru koje nije imalo nikakvog izlaza. U tom kritičnom trenutku stup oblaka koji je vodio narod iznenada se pomaknuo. Prestao je biti ispred i smjestio se iza Izraela, između kampa i egipatske vojske. Za Hebreje je to bila zaštitna barijera, za Egipćane tamna i neprobojna prepreka. Te noći, dok je jedan narod vidio svjetlo, drugi je vidio tamu. Ipak, prijetnja je i dalje bila tu s druge strane, čekajući zoru da napadne. Tada je Bog uputio Mojsija da podigne svoj štap i pruži ruku nad morem. Ono što se dogodilo potom izazvalo je svu ljudsku logiku. Jak, stalni i vreli vjetar počeo je puhtati s istoka. Njegov tutanj miješao se s kricima naroda i dalekim zvucima oružja egipatske vojske. Vode, uzburkane poput ljutite zvijeri, počele su se povlačiti polako, stvarajući suhi put usred mora. Vizija je bila nemoguća za ignorirati. Dvije masivne stijene vode, zaustavljene nevidljivom silom, ostavljajući stazu koja je vodila prema drugoj obali. Izrael je promatrao u tišini. Početna nevjerica pretvorila se u iznenađenje, a iznenađenje u onu mješavinu straha i poštovanja koja se javlja samo pred božanskim. Nitko nije vidio ništa slično. Mojsije je dao naredbu da krenu, a prve su obitelji počele hodati između tekućih zidova koji su svjetlucali pod nadnaravnom svjetlom. Vjetar je i dalje puhao, otvarajući put i podsjećajući svakim korakom da ovo nije Mojsije, nego Bog koji ih je odabrao. Putovanje nije bilo kratko. Bilo je to stotine tisuća ljudi koji su napredovali s djecom, životinjama, improviziranim kolima i imovinom. Put je bio neravan i vlažan, ali prohodan. Majke su podizale djecu kako bi promatrala taj čudo, dok su starci mrmljali stare psalme koji su odjekivali među zidovima vode. Narod je napredovao oprezno, svjestan da prelazi povijesnu granicu, točku bez povratka prema slobodi. U međuvremenu, na egipatskoj strani, situacija je uzela neočekivani zaokret. Kada se oblak napokon podigao i omogućio napredovanje vojske, kola i konjanici su vidjeli put otvoren u moru. Utisak je bio toliko snažan da su čak i najiskusniji vojnici posumnjali, ali faraonov poriv bio je jači od svakog nadnaravnog straha. Naredio je da progone Hebreje unutar istog puta, uvjeren da će čak i u toj izvanrednoj sceni moći uhvatiti bjegunce i vratiti ih u ropstvo. Egipatska kola su ušla u razdvojeno more, ali ubrzo su počela nailaziti na poteškoće. Točkovi su se zaglavili, konji su gubili stabilnost, a vojnici su počeli vikati da Božja ruka bori protiv njih. Kaos je zavladao vojnom formacijom. Tlo koje je podupiralo hebrejski narod sada je postajalo smrtonosna zamka za progonitelje. Među vikanjem i zbunjenostima neki su konjanici pokušali povući se, drugi su nastavili iz inercije.
ali za sve je bilo prekasno. U točnom trenutku kada je Izrael dosegao suprotnu obalu i Mojsije ponovno ispružio svoju ruku, vode su se vratile s razarajućom snagom. More, koje je otvorilo svoja utroba kako bi oslobodilo narod, zatvorilo se nad najmoćnijom vojskom regije. Tutnjava je bila zaslijepljujuća. Ono što je ostalo nakon toga bio je tihi šum koji je bio težak kao sama pijesak. Tijela, ostaci kola i oružja počeli su se pojavljivati na obali, noseni valovima. Izrael je promatrao s druge obale, još uvijek dahćući od napora, dok se veličina čuda širila pred njihovim očima. Tek tada su shvatili da moć koja ih je oslobodila nije bila samo sposobna pobijediti faraona, već potpuno uništiti ono što ih je držalo vezanima za prošlost. Tamo, na plaži, Mojsije i sinovi Izraelovi otpjevali su pjesmu koja je pripovjedala o božanskoj pobjedi nad egipatskim silama i proklamirala da taj Bog i dalje vodi svoj narod s snažnom rukom i ispruženom rukom. To je bilo više od proslave. Bio je to čin priznanja i poštovanja. Unatoč euforiji, pustinja je čekala. Putovanje prema obećanoj zemlji tek je počinjalo, a narod će morati naučiti da čudo mora ne znači da će svi izazovi nestati. Naprotiv, to čudo bit će stalna referenca pred budućim sumnjama i strahovima. S uništenom egipatskom vojskom put prema Sinaju otvarao se pred njima. Život u pustinji i prvi narodov prigovor. Nakon prelaska Crvenog mora, Izrael se našao pred nepoznatom prostranošću. Pustinja, koja se prostirala u svim smjerovima, činila se kao izazov svakoj očekivanju koje je narod mogao imati glede svoje nove slobode. Više nije bilo egipatskih bičeva ni kricima nadzornika, ali također nije bilo obrađenih polja, irigacijskih kanala ni tržišta na kojima bi se opskrbili. Novostečena sloboda značila je potpuni oslonac na božansku providnost, stvarnost koju je mnogima bilo teže prihvatiti nego samo ropstvo. Prvi su dani prošli u entuzijazmu. Sjećanje na otvoreno more još je bilo svježe, pobjedničke pjesme odjekivale su u kampovima, a narod je hodao s uvjerenjem da ih Bog vodi. No, euforija je počela izblijediti kad je žeđ postala prisutna. Regija Šur, gdje su prvotno ušli, bila je posebno sušna. Sunce je snažno pržilo, pijesak je peckao stopala, a kožari vode praznili su se brže nego što su očekivali. Brzi put je postao stalna borba za održavanje tempa. U tom je kontekstu došao prvi veliki prigovor. Kad su stigli u Mara, narod je pronašao vodu, ali su otkrili da je gorka i neupotrebljiva za piti. Reakcija je bila trenutna i visceralna. Mnoštvo je pobjeglo k Mojsiju s očajem i prijekorima. Prvi put od oslobođenja glasovi nisu podignuti da hvale, nego da preispituju. Što ćemo piti? Povikali su. Iako je pitanje zvučalo praktično, skrivalo je dublje pitanje. Je li Bog, isti onaj koji je otvorio more, mogao ih održati u zemlji gdje ništa nije jamčilo preživljavanje? Mojsije, suočen s nemirnim i iscrpljenim narodom, zavapi Bogu, a odgovor je došao u simboličnom gestu. Drvo koje mu je Bog pokazao bačeno je u vodu i ona je postala slatka. Više od običnog čuda, to je bio znak da božanska opskrba neće biti ograničena sušnošću teritorija. No, Bog je također postavio pouku. Ako narod bude poslušan njegovim zapovjedima, on će biti njihov zaštitnik i iscijelitelj. To je bio prvi put da je njihova vjernost u pustinji izričito povezana s poslušnošću. Nakon Mare, Izrael je stigao u Elim, neočekivani oaza s 12 izvora vode i 70 palmi. Tamo su, u hladu koji je pružao osvježenje, narod uživao u predahu. Kontrast između gorke Mare i obilja Elima označio je obrazac koji će se ponavljati iznova. Kriza, vapaj, božanska intervencija i pouka. Bio je to ciklus koji će oblikovati duhovni identitet Izraela. Međutim, put prema planini Sinaj zahtijevao je da se još dublje upuste u pustinju. Dok su napredovali prema regiji Sin,
Oskudica je počela buditi novu zabrinutost. Nije bilo dovoljno hrane. Život u Egiptu, iako težak, bio je predvidljiv. Kruh i variva bila su dostupna, čak i ako su se dobivala pod opresijom. No, u toj pustinji preživljavanje je postajalo nesigurno. Glad je iznijela na vidjelo najranjiviji dio naroda i ubrzo su se pojavili glasovi koji su optuživali Mojsija i Arona da su ih izveli iz Egipta kako bi umrli na tom neprijateljskom mjestu. Bila je to prvi put da je nostalgija za ropstvom snažno izašla na površinu. U svom očaju mnogi su idealizirali svoj prethodni život, zaboravljajući godine patnje i uzdižući rijetke koristi koje su imali. Ovaj psihološki fenomen koji je stvarao nagon i za povratkom u poznato, čak i kad je to bilo bolno, ponovit će se u nekoliko kasnijih kriznih trenutaka. Pustinja je otkrila ne samo fizičke nedostatke naroda, nego i njihove unutarnje slabosti. Mojsije je razumio da pustinja nije bila samo put, već škola dizajnirana da transformira robovski narod u slobodnu naciju. No, u tom trenutku, njegova trenutna zabrinutost bila je drugi očajnički vapaj. Bog, vjeran svom savezu, ponovo je odgovorio, obećavši poslati kruh s neba, svakodnevnu opskrbu koja će postati jedna od najizvanrednijih karakteristika njihova života u pustinji. To obećanje, međutim, još nije bilo ispunjeno, a narod je i dalje mrmljao. U međuvremenu, unutarnja dinamika kampa počela je pokazivati napetosti koje su bile svojstvene tako velikoj skupini. Obitelji su se organizirale oko improviziranih vatre, starci su pokušavali održati red. Mladi, nestrpljivi, dovodili su u pitanje smjer koji su uzimali. Mojsije je podnosio emocionalnu težinu 100.000 ljudi koji su ga gledali kao svog vođu, ali također kao odgovornog za svaku poteškoću. U Egiptu njegova je vlast rasla zajedno s čudima. U pustinji se suočavao s dnevnim otporom koji je iskušavao njegovu strpljivost i vjeru. Ipak, božanska prisutnost i dalje je vodila narod na vidljiv način. Stup oblaka nastavio je označavati put tijekom dana, a stup vatre osvjetljavao je noći. Taj stalni znak bio je podsjetnik da Izrael nije bio napušten. Svako jutro narod je ponovno organizirao svoj kamp, podizao šator i slijedio oblak. Svake večeri, kada je vatra svjetlucala nad šatorima, pustinja je dobivala svetištinsko ozračje, kao da se svakodnevno miješalo s nadnaravnim. No, čak i uz tu vidljivu prisutnost, nedostatak opskrbe i dalje je bio stvarna briga. Iskustvo u Mari pokazalo je da Bog može pretvoriti nemoguće u moguće, ali potreba za hranom bila je hitnija. 1000 ljudi trebalo je jesti svaki dan, a u pustinji nije bilo prirodnih izvora koji bi ih podržavali. Narod je morao naučiti ovisiti o Bogu ne samo u spektakularnim trenucima, već i u običnom i ponavljajućem. Ta duhovna lekcija tek je počela biti otkrivena. Prvi prigovor zabilježen u Mari otvorio je novo poglavlje u odnosu između Izraela i njegovog Boga. Nije se radilo samo o pritužbi na vodu, već o prvom naznaci obrasca koji će se s vremenom produbiti. Vjera naroda još uvijek je bila obilježena odsjajem ropstva, ovisno o ljudskim strukturama i strahu od nepoznatog. Pustinja, sa svojim nedostacima i prostranstvom, bila je predodređena da razbije tu mentalitet i oblikuje ih u nešto drugo. Bila je to prvi put da je nostalgija za ropstvom snažno izašla na površinu. Mane s neba i božanska dnevna opskrba. Kada je glad počela širiti kampom Izraelovih sinova poput tihe sjene, narod je shvatio da nedostatak hrane može slomiti čak i najčvršću volju. Regija pustinje Sin između Elima i Sinaja nudila je pejzaž širok i neplodan. Crvenkaste brdine, neravne dine i tišina koja je djelovala kao da guši svaku nadu. Kožari s opskrbom koje su donijeli iz Egipta bili su gotovo iscrpljeni, a potpuni nedostatak usjeva ili divljih životinja jasno je pokazivao da će preživljavanje zahtijevati nešto više od ljudske odlučnosti. U tom je kontekstu narod ponovno počeo mrmljati protiv Mojsija i Arona. Glasovi su se podigli, podsjećajući s gorkom nostalgijom, na dane u Egiptu kada je, kako su mnogi tvrdili, bilo lonaca s mesom i kruha u obilju.
Idealizacija prošlosti, koja je bila tako uobičajena u trenucima krize, otkrila je napetost koja će pratiti cijelo putovanje. Pustinja je tjerala Izrael da se suoči s apsolutnom ovisnošću o Bogu. Sloboda se nije održavala sama od sebe, zahtijevala je povjerenje, a to povjerenje još je trebalo izgraditi. Mojsije, opterećen emocionalnom težinom naroda u očaju, čuo je božansku odgovor. Bog će poslati kruh s neba, novu, nepoznatu hranu koja će biti dana svaki dan. Ali uz tu opskrbu dolazila je i duhovna kušnja. Narod je trebao prikupiti samo ono što je bilo potrebno za taj dan. Nisu smjeli skladištiti za budućnost osim prije dana počinka. To je bio suptilan i dubok način da ih nauči da vjeruju kako će Bog svakodnevno opskrbiti, bez potrebe za gomilanjem iz straha od sutrašnjeg dana. Na zoru sljedećeg dana, kada je rosa počela isparavati pod prvom svjetlom sunca, na tlu se pojavila sitna, bijela i fina tvar poput mraza. Izraelci su se gledali, iznenađeni, nesposobni da prepoznaju tu hranu. Manhu, upitali su, što je značilo, što je ovo? Iz tog pitanja nastalo je ime, mana. Mojsije je objasnio da je to kruh koji je Bog dao za jelo i naredio da se prikupi gomor po osobi, dovoljno za svakog pojedinca. Prvo skupljanje bilo je popraćeno znatiželjom i sumnjom svojstvenim nepoznatom. Neki su uzeli više od dopuštenog, bojeći se da neće imati dovoljno, dok su drugi uzimali manje. No, kad su to izmjerili, svaka je obitelj imala točno ono što im je bilo potrebno. To je bila sitnica koja nije promaknula. Mana je slijedila drugačiju logiku, božansku logiku. Njezin okus bio je opisan kao sladak, sličan kolačićima s medom, a tekstura je omogućila mljevenje, kuhanje ili pripremu u kolačima. Narod je počeo uključivati mannu u svoju svakodnevnu rutinu. Svako jutro izlazili su, prikupljali svoju porcionu količinu i gledali kako ono što je ostalo na tlu nestaje s toplinom sunca. Prvi put kada su neki pokušali pohraniti mannu do sljedećeg dana, rezultat je bio neugodan. Mana je bila puna crva i trulila. S vremenom je taj fenomen pomogao učvrstiti dublju pouku. Nije se ovisilo o zalihama, već o svakodnevnoj vjernosti. Izuzetak je bio uoči dana počinka. Tog dana Izrael je trebao prikupiti dvostruku količinu, a iznenađujuće ta zaliha nije se pokvarila. Poruka je bila jasna. Božanska opskrba bila je savršeno usklađena s duhovnim ritmom koji je Bog uspostavljao za svoj narod. Čak je i tjedni odmor bio zapisan u način na koji je kruh padao s neba. S vremenom je mana postala središnji dio svakodnevnog života u kampu. Svako jutro počinjalo je činom skupljanja, tihom liturgijom koja je okupljala narod u rutini koju je Bog divinski osmislio. Majke i djeca kretali su između šatora prikupljajući ono što su trebali. Starci su u tišini promatrali prisjećajući se prošlih čudesa. Mladi su učili da preživljavanje ne ovisi o snazi, već o poslušnosti. No, božanska opskrba nije se ograničila na manu. Nedugo nakon toga doletjele su jarebice u tolikim količinama da su prekrivale cijeli kamp pri zalasku sunca. To se dogodilo u posebnom trenutku kolektivne frustracije, kada je narod ponovno zatražio meso. Ptice, iscrpljene letom, spustile su se blizu tla, dopuštajući Hebrejima da ih lako ubiru. Ovaj drugi čin opskrbe pokazao je da Bog ne samo da zadovoljava njihove osnovne potrebe, nego također odgovara na njihove slabosti s strpljenjem, iako ne bez opomena. Dok je mana postajala stalni simbol opskrbe, narod je ponovno krenuo prema Sinaju. Pustinja je i dalje bila nemilosrdna, ali nebeski kruh postao je stalni podsjetnik da nedostatak prirodnih resursa ne znači napuštanje. Svaki je dan donosio novu lekciju. Bog ih nije obrazovao kroz obilje, nego kroz ovisnost. Međutim, nedostatak vode ponovno je postao očit kada su stigli u Refidim. Tamo je narod ponovno naišao na nedostatak izvora i napetost je opasno rasla. Žalbe su se pretvorile u izravne optužbe protiv Mojsija. Izveo si nas iz Egipta da nas ubiješ od žeđi, nas, naše djece i našeg stada, vikali su.
Vođa, osjećajući neposrednu prijetnju da će biti kamenovan, ponovno je zazvao Boga. Odgovor je bio trenutan. Trebao je udariti u kamen na Horebu i iz njega će potekla obilna voda. Udarač je odjeknuo među kamenjem i voda je počela teći. Narod se nagurao oko improviziranog izvora, pijući užurbano, dok su šapći postajali olakšanje. No, mjesto je ostalo obilježeno imenima koja su podsjećala na sukob. Masa i Meriba, pokus i spor, označavajući da čak i najobilnija opskrba može biti ocrtana nepovjerenjem naroda. Ipak, Bog je nastavio voditi Izrael, a mana je i dalje padala svakodnevno tijekom desetljeća. Taj će kruh pratiti narod čitavih 40 godina, sve do dana kada će konačno prijeći Đordan i kročiti na obećanu zemlju. Mana nije samo hranila tijela, nego je oblikovala duhovnost temeljenu na svakodnevnoj ovisnosti, disciplini i prepoznavanju da nijedna sloboda nije održiva bez višeg izvora održanja. Davanje zakona na planini Sinaj. Dolazak na planinu Sinaj označio je prekretnicu u putovanju Izraela. Nakon tjedana napredovanja kroz suhe planine i beskrajne ravnice, narod je podigao svoj kamp ispred impozantne, tamne i strme planine, čiji se vrh činio kao da nestaje među gustim oblacima. Tamo, na tom samotnom i svetom mjestu, sklopit će se jedan od najvažnijih trenutaka u duhovnoj povijesti hebrejskog naroda – davanje zakona. Nije to bio samo zakonski čin, već savez koji će preobraziti mnoštvo oslobođenih robova u narod s identitetom, svrhom i moralnom strukturom. Početak ovog susreta bio je označen božanskim pozivom. Bog je govorio Mojsiju s vrha planine, podsjećajući ga kako je Izrael odveo na krilima orla i ponudio mu konačno obećanje. Ako narod bude poslušan, bit će njegovo posebno blago, kraljevstvo svećenika i sveti narod. Mojsije je sišao s porukom, a narod, još zaslijepljen nedavnim čudima, odgovorio je jednoglasno: sve što je Gospodin rekao, učinit ćemo. Ta izjava, izrečena s uvjerenjem, bila je prvi korak prema savezu koji će zahtijevati poslušnost, vjernost i disciplinu. Prije nego što su primili zakon, Izraelci su se morali pripremiti. 3 dana su se svi očistili. Upute su bile jasne. Morali su se oprati, držati distancu od planine i suzdržati se od bilo kakvih aktivnosti koje bi ih mogle odvratiti od tog susreta. Postavljene su granice oko planine jer nitko nije smio dotaknuti planinu dok božanska prisutnost ne siđe na nju. Čak su i životinje trebale biti držane daleko. Atmosfera je bila svečana i ispunjena iščekivanjem. Nešto neusporedivo bilo je pred njima. Na 3. dan drugačiji izlazak sunca obasjao je Sinaj. Nebo je postalo tamno i duboki gromovi odjekivali su planinom. Munje su osvjetljavale stijene, a gusti oblak obavijao je vrh. Zvuk trube sve jači i intenzivniji. Prolazio je kroz pustinju. To nije bio ljudski zvuk, nego zvuk iz dimenzije koju narod jedva mogao shvatiti. Kada je Bog sišao u ognju na planinu, cijeli Sinaj je zadrhtao. Kolona dima podigla se poput peći, a mnoštvo, potreseno viđenjem, stajalo je u potpunoj tišini pred božanskom manifestacijom. Mojsije je uzlazio prema oblaku, nestajući među gorućom maglom. Tamo, na tom nepristupačnom mjestu, primio je 10 zapovjedi, riječi koje će definirati odnos između Boga i njegovog naroda. Nisu to bile samo zakone. Bili su to etički principi koji su uređivali život, pravdu, identitet i obožavanje. Zapovjedi koje su zabranjivale idolopoklonstvo, koje su štitile život, obitelj, imovinu i istinu. Ta tablica pravila imala je dublju svrhu: naučiti Izrael živjeti slobodno ne samo od Egipta, već i od kaotične moralnosti susjednih naroda. Najimpresivniji dio ovog trenutka bio je da Bog nije govorio samo Mojsiju. Prve riječi čuo je cijeli narod. Božji glas odjeknuo je s planine s takvom snagom da je narod, prestravljen, ustuknuo. Poruka je bila jasna. Zakon nije bio proizvoljna zapovjed, već otkrivenje koje je dolazilo izravno od Boga koji ih je oslobodio.
Drhteći i u strahu, Izraelci su molili Mojsija da on govori s Bogom u njihovo ime, jer su se bojali umrijeti ako budu slušali taj glas koji je činio da zrak puca. Mojsije je ponovno uzlazio, ovaj put da primi detaljnija uputstva. Građanske zakone, norme za zajednički život, smjernice za obožavanje, pravila za socijalnu pravdu. Zakon je obuhvaćao sve aspekte života. Kako se odnositi prema strancima, kako upravljati imovinom, kako suditi sporove, kako slaviti svete blagdane. Izrael nije bio samo narod na putu, postajao je narod s kompletnim zakonskim sustavom. Savez je sklopljen kroz svečani čin. Mojsije je sagradio oltar, prinosio žrtve i poškropio dio krvi na oltar, a dio na narod, podsjećajući ih da je taj savez ozbiljan, svet i uzajaman. Zatim je zajedno s Aronom, Nadabom, Abijem i 70 starješina Mojsije djelomično uzlazio na planinu. Tamo su na tajanstven način vođe Izraela vidjele manifestaciju božanske slave, opisana kao pločnik od safira pod Božjim nogama, čist kao nebo. Bio je to prizor koji će duboko obilježiti sve koji su ga vidjeli. Nakon ovog susreta, Bog je pozvao Mojsija da se popne još više, gdje će ostati 40 dana i 40 noći. U tom dugom boravku primio je detaljne upute o tabernakulu, kovčegu saveza, svetim posuđem i svećeničkim ukrasima. Svaka mjera, svaki materijal, svaki dizajn imao je duhovnu svrhu. Tabernakul će biti religiočno srce Izraela, mjesto na kojem će se božanska prisutnost manifestirati usred kampa. Dok je Mojsije bio na vrhu, planina je i dalje bila obavijena u ognju i gustim oblacima. S dna, Izrael je promatrao tu drhtavu viziju, ne shvaćajući u potpunosti njezino značenje. Za mnoge činilo se da je Mojsije nestao među božanskim plamenovima, a njegov produljeni izostanak počeo je uznemiravati narod. Nesigurnost, koja je uvijek bila prisutna u pustinji, ponovo se pojavila dok su brojili dane i noći, bez jasnog znaka Mojsijevog povratka. Tijekom tog razdoblja, Bog je Mojsiju dao kamenje s tablicama na kojima je vlastitim prstom ispisao zakone. Bile su to fizičke oznake saveza, sveti predmet koji je predstavljao savez između Boga i Izraela. Međutim, dok je zakon silazio s neba, u kampu je počela nastajati kriza koja će ugroziti nedavno uspostavljeni odnos naroda i njegova Boga. Pobuna zlatnog teleta, dok je Mojsije boravio na vrhu planine Sinaj, okružen gustom maglom u kojoj se božanska prisutnost manifestirala kroz vatru i gromove, dolje u kampu počela je rasti tiha zabrinutost. Isprva je to bio samo šapat, pitanja o tome koliko će vremena proći dok se vrati, sumnje o tome hoće li biti živ, komentari o intenzitetu vatre koja je pokrivala planinu. Dani su se pretvorili u tjedne, a produžena Mojsijeva odsutnost polako je erodirala strpljenje mnoštva. Vizija dimne planine, koja je u početku bila inspiracija za poštovanje, počela je izazivati strah i nesigurnost. Društvena struktura Izraela još uvijek se organizirala oko šatora s starješinama koje su održavale red, ali bez Mojsija vlast je izgledala oslabljeno. Aron, zadužen za narod u odsutnosti svog brata, imao je religijsko iskustvo, ali nije imao istu težinu vodstva. Unatoč tome, pokušavao je održati mir među klanovima. Međutim, tjeskoba je bila zarazna. Hebreji, naviknuti vidjeti vidljive znakove Božje prisutnosti, poput oblaka, vatre i mane koja je padala svakog jutra, sada su se osjećali bez vođe i izravnog posrednika. Tada je grupa Izraelaca pod dominacijom straha i zbunjenosti prišla Aronu s molbom koja je otkrila njihovo duhovno stanje. Napravite nam bogove koji će ići pred nama. Nisu tražili samo predmet, već opipljivu reprezentaciju koja bi zamijenila Mojsijevu figuru i prividnu udaljenost od Boga. Molba je bila ozbiljna, ali emocionalna atmosfera bila je toliko napeta da je Aron, umjesto da se suoči s njima, pokušao usmjeriti nezadovoljstvo prema nečemu što bi mogao kontrolirati. Zatražio je zlatne naušnice od žena, djece i kćeri. Zlatno, simbol bogatstva i slobode, većinom je dolazilo iz plijena koji su Egipćani dali tijekom izlaska.
Ti su ukrasi, koji su trebali biti posvećeni za tabernakul, sada pretopljeni za potpuno suprotan cilj. Aron je obradio metal, izlijevao ga u kalup i stvorio zlatnog teleta. Figura je podsjećala na božanstva teladi u Egiptu, što je pokazalo da kulturne korijene naroda još uvijek nisu bile potpuno transformirane. Kad je narod vidio kip, povikali su: "Ovo su tvoji bogovi, Izraele, koji su te izveli iz Egipta." Aron, pokušavajući održati barem minimum duhovne kohezije, izgradio je oltar pred teletom i čak izjavio da će sljedećeg dana biti blagdana za Gospodina. Ova mješavina idolopoklonstva i religijskog jezika samo je produbila zbunjenost. Sljedeće je uslijedila neuredna proslava s žrtvama, gozbama i plesovima koji su odražavali ne samo udaljavanje od upravo danog zakona, već povratak u kulturne obrasce koji su trebali nestati zajedno s ropstvom. U međuvremenu, na vrhu planine, Bog je otkrio Mojsiju što se događa. Božje riječi bile su izravne. Narod se brzo pokvario. Bog je izrazio svoju bijes i najavio strogi sud koji bi mogao uništiti cijelu naciju, nudeći Mojsiju mogućnost da započne novu naciju od njega. No, Mojsije, umjesto da prihvati prijedlog, žarko je intervenirao za narod. Podsjetio je na obećanja dana Abrahamu, Izaku i Jakovu, apelirao na Božju milost i tvrdio da bi, ako Izrael bude uništen, narodi rekli da ih je Bog izveo iz Egipta samo da bi ih uništio u pustinji. Njegova je intervencija zaustavila neposrednu kaznu. S tablicama zakona u rukama, Mojsije je sišao s Sinaja. Kako se približavao kampu, čuo je daleki zvuk pjevanja i vikanja. Još uza planinu, Josua, koji ga je čekao na pola puta, pomislio je da je to zvuk ratnih klica, ali Mojsije je prepoznao da je to pjevanje proslave. Kada je stigao i svojim očima vidio zlatno tele i frenetičan ples naroda, njegov je gnjev planuo. U činu prepunom simbolike bacio je tablice na tlo, razbijajući ih po dno planine, pokazujući tako da je savez bio prekršen idolopoklonstvom naroda čak i prije nego što je bio potpuno predan. Mojsije je uzeo tele, otopio ga, usitnio u prah, pomiješao s vodom i natjerao narod da ga popije. Bio je to težak čin, ali služio je za poniziti idolopoklonstvo i pokazati da ono što su obožavali nije bilo ništa više od metala bez moći. Zatim se suočio s Aronom, koji je pokušao opravdati svoju akciju, govoreći da je narod sklon zlu i da je, kada su bacili zlato u vatru, izašlo ovo tele. Izgovor koji je odražavao razmjere kaosa. Situacija je zahtijevala hitnu disciplinu. Mojsije je pozvao sve koji su još bili na strani Gospodina, a pleme Levijevo se odazvalo. Tog dana, kroz strogi, ali nužan sud kako bi se zaustavila duhovna korupcija, poginulo je 3000 ljudi. Cijeli kamp je utihnuo nakon tog prizora. Neposredna proslava ustupila je mjesto dubokom strahu koji će Izrael podsjetiti na posljedice odstupanja od Boga. Sljedećeg dana Mojsije je ponovno intervenirao za narod. Ponovno je uzašao na planinu i zamolio Boga da oprosti grijeh koji su počinili. O iznenađujućem gestu ponudio je čak da bude izbrisan iz knjige života ako bi to jamčilo milost prema Izraelu. Bog je čuo njegovu molbu, ali je ustanovio da će svaki pojedinac biti odgovoran za vlastite postupke. Ipak, potvrdio je da će njegova prisutnost i dalje voditi narod, iako nije jasno dao do znanja da će taj grijeh ostati zabilježen u povijesti Izraela kao trajno upozorenje. Nakon ovog incidenta, Mojsije je primio nove tablice, a narod je doživio razdoblje duhovne obnove, označeno obnovom saveza, uspostavom tabernakula i potvrdom Mojsijevog vodstva. Međutim, sjećanje na zlatno tele ostalo je kao podsjetnik na to koliko lako strah i nestrpljenje mogu odvući cijeli narod od božanske svrhe. Organizacija Izraela, plemena, svećenici i tabernakul. Nakon krizne situacije s zlatnim teletom, Izrael je trebao više od discipline. Trebao je jasan poredak, stabilno duhovno središte i strukturu koja će definirati njegov identitet kao narod.
Ta mnoštvo koje je izašlo iz Egipta još je uvijek zadržavalo mentalitet raspršenih robova, pa je Bog počeo oblikovati narod prema organizacijskom sustavu koji će utjecati na svaki aspekt njegova života, od obožavanja do unutarnje politike, od raspodjele funkcija do uloge svake obitelji unutar kampa. Polazna točka bila je reorganizacija plemena i uspostava svećenstva uz izgradnju tabernakula, mjesta gdje će božanska prisutnost boraviti na vidljiv način. Izrael je bio sastavljen od 12 plemena, izravnih potomaka Jakovljevih sinova. Svako pleme imalo je svoju povijest, karakter i odgovornosti. Kroz pažljiv popis izbrojani su muški pripadnici svakog plemena sposobni za rat, što je omogućilo uspostavu vojnog i društvenog poretka. Kamp je bio postavljen oko tabernakula u kvadratnoj formaciji. 3 plemena na istoku, 3 na zapadu, 3 na jugu i 3 na sjeveru. Ova struktura nije samo olakšavala obranu i kretanje, nego je također simbolizirala središnjost Boga u narodnom životu. U srcu kampa bio je tabernakul, oko njega život naroda, a izvan toga prostrana pustinja. Pleme Levijevo, međutim, bilo je odvojeno za drugi cilj. Ne bi bili brojeni među vojnicima, niti bi primili nasljeđe u budućoj obećanoj zemlji. Njihova misija bila je služiti u tabernakulu, brinuti se za njegove posude, voditi obožavanje i djelovati kao duhovni posrednici. Ovo odvajanje bilo je odgovor na njihovu vjernost tijekom epizode sa zlatnim teletom, kao i na božanski plan uspostavljanja svećenstva koje bi održavalo ritualnu i moralnu čistoću naroda. Unutar Levija, svećenstvo je bilo povjereno specifično Aronu i njegovim sinovima. Oni će biti službeni svećenici zaduženi za žrtve, tamjan, darove i pristup svetinji nad svetinjama u najsvetijim obredima. Njihova odjeća bila je dizajnirana s pažljivim detaljima. Efod ukrašen dragim kamenjem koje je predstavljalo 12 plemena, prsni pokrivač s urimom i tumimom za razlučivanje Božje volje, plava odjeća s zlatnim zvončićima i zlatna ploča na čelu s natpisom Svetost Gospodinu. Svećenik nije bio samo vjerski službenik, već živi simbol povezanosti između naroda i njegovog Boga. Ostali leviti bili su podijeljeni prema obiteljima Gersona, Koata i Merarija. Svaka je obitelj imala specifične zadatke. Neki su se brinuli za zavjese i tkanine tabernakula, drugi za sveti namještaj, a treći za strukture i temelje. Kada je kamp trebao krenuti, njihov je rad bio ključan. Tabernakul nije bio fiksna građevina, već pokretno svetište, sposobno za rastavljanje, transport i ponovnu izgradnju prema vođstvu božanskog oblaka. Proces izgradnje tabernakula započeo je posebnom pozivnicom. Mojsije je zatražio od naroda da dobrovoljno ponudi materijale za izgradnju: zlato, srebro, broncu, fino platno, kožu, drvo od akacije, dragocjene kamenčiće i ulje za svječnjak. Iznenađujuće je bilo da su Izraelci, svjesni potrebe za obnovom odnosa s Bogom, ponudili toliko da je Mojsije morao narediti da prestanu donositi više. Ova generoznost, ovaj put, nije bila usmjerena prema idolu poput teleta, već prema zakonitom svetištu gdje će se božanska prisutnost manifestirati. Bezalel i Aholijab bili su odabrani kao glavni majstori, obdareni od Boga mudrošću, vještinama i sposobnošću da izvode složene dizajne. Pod njihovim vodstvom izrađivano je svako pojedino djelo: kovčeg saveza, prekriven zlatom i okrunjen 2 kerubima. Stol za kruh postavljeni, svječnjak od čistog zlata s njegovih 7 svjetiljki, oltar za tamjan i brončani oltar za žrtve. Tkanine koje su prekrivale tabernakul bile su upletene u plavi, purpurni i grimizni konac, dok je svetinja nad svetinjama bila odvojena impresivnim zastorom, čija simbolika prizivala je i nebo i nedostižnu svetost Boga. Nakon što je dovršen, tabernakul je postavljen u točno središte kampa. Plemena su zauzela svoje pozicije oko njega, a leviti su imali svoja naselja bliže svetištu. Kada je sve bilo spremno, Mojsije je posvetio svaki alat, pomazao Arona i njegove sinove i vodio prve obrede. Bilo je to u tom trenutku
u tihom, ali moćnom činu, kada je oblak Božje prisutnosti sišao na tabernakul, potpuno ga ispunjavajući. Izraelci, promatrajući iz svojih šatora, vidjeli su kako slava Gospodnja prekriva tabernakul s takvom snagom da ni Mojsije nije mogao ući. Taj je čin potvrdio da Bog prihvaća boraviti među njima. Od tada je život u pustinji bio organiziran oko te prisutnosti. Kada se oblak podigao, narod je pripremio kamp i krenuo. Kada je stao, ponovno su se smjestili. Obožavanje, dnevne žrtve, blagdani i unutarnje funkcioniranje kampa vrtjeli su se oko duhovnog središta, podsjećajući Izrael da novostečena sloboda nije cilj sama po sebi, već priprema za život u izravnoj povezanosti s njihovim Bogom. Slanje 12 izvidnika u Kanaan. Nakon organizacije kampa, posvećenja tabernakula i uspostave plemenske discipline, Izrael je ponovno krenuo prema sjeveru. Pustinja je prestala biti kaotično područje i postala teritorij pod božanskim ritmom. Oblak je vodio, stup vatre osvjetljavao, a zvuk pokretnog kampa pokazivao da ta nekoć raspršena mnoštvo sada hoda kao jedan narod. Svako pleme poznavalo je svoje mjesto, svaki levita svoju dužnost, a put prema obećanoj zemlji bio je bliži nego ikad. Putovanje ih je odvelo do pustinje Paran, strateškog mjesta s kojeg je zemlja Kanaanska, zemlja obećana patrijarsima, bila već dostižna, a ne samo daleki cilj. S brežuljaka koji su okruživali kamp, neki su mogli vidjeti prostranost teritorija na sjeveru, što je bio oštar kontrast s pustinjom koju su ostavili iza sebe. Kanaanska zemlja bila je drugačija, plodna, planinska, puna dolina, opasanih gradova i starih sela. Bilo je to, u praktičnom smislu, vojni, kulturni i duhovni izazov. Tada je Bog uputio Mojsija da pošalje ljude da istraže zemlju. Naredba nije sadržavala sumnju u ishod, već je bila pedagoški čin. Narod je trebao vidjeti vlastitim očima ono što im je obećano. Mojsije je odabrao predstavnika svakog plemena, ljude priznate po svojoj sposobnosti, vodstvu i izdržljivosti. Među njima su bili Kaleb iz plemena Jude i Jošua iz plemena Efraima, dvije figure koje će kasnije postati ključne za povijest Izraela. Mojsije je okupio 12 i dao im precizne upute. Trebali su obići zemlju od juga prema sjeveru, promatrati njezinu geografiju, snagu njezinih stanovnika, raspored gradova, kvalitetu tla i proizvode koji se tamo uzgajaju. Također su morali donijeti uzorke plodova zemlje, konkretan znak koji bi omogućio da obećanje bude predstavljeno u konkretnoj stvarnosti. Mojsijeve riječi miješale su vojnu misiju s duhovnim očekivanjima. Istraživanje nije bilo samo strateško prepoznavanje, već podsjetnik da je obećanje stvarno. Izvidnici su krenuli prema sjeveru i prešli prirodnu granicu Kanaana. Ono što su tamo vidjeli nadmašilo je sve glasine koje su se prenosile kroz prethodne generacije. Polja su bila puna vinograda, maslinika, naranđi i obilnog pšenice. Brda su imala poljoprivredne terase koje su otkrivale stoljeća uzgoja. Gradovi su bili dobro utvrđeni, s debelim zidovima i čuvanim vratima. Stanovnici su formirali organizirana društva i vojnički iskusan narod. Kanaan nije bio pust teritorij. Bio je to zemlja koja je bila žudjena, osporavana i duboko uspostavljena. Jedno od mjesta koje je tače najviše impresioniralo izvidnike bio je Hebron, drevni grad, čak i prije nego što je Abraham došao u tu regiju. Tamo su živjeli potomci Anaka, ljudi velikih visina i snage koji su, prema percepciji istraživača, izgledali poput divova. Kontrast između plodnosti teritorija i snage njegovih stanovnika počeo je sijati unutarnje napetosti unutar grupe. Neki su gledali obilje kao potvrdu božanske obećanje, dok su drugi osjećali da su divovi nepremostiva prepreka. Putovanje je trajalo 40 dana, dovoljno dugo da se obiđe teritorij u njegovoj glavnoj širini. U dolini Ešol posjekli su grozd grožđa toliko velik da ga je trebalo nositi 2 ljudi na palici.
Uz njega su nosili nara i smokve, voće koje je simboliziralo prosperitet i snagu regije. Ta je roba na povratku bila materijalni dokaz da je zemlja zaista bila dobra, kao što je Bog rekao. Kada su se izvidnici vratili u kamp, iščekivanje je obuzelo Izrael. Mnoštvo se okupilo da čuje izvještaj. Isprva su riječi bile pozitivne. Zemlja doista teče mlijekom i medom, rekli su pokazujući plodove kao dokaz. Kamp je eruptirao u šapate uzbuđenja dok su obitelji promatrale goleme grožđice, simbol prosperitetne budućnosti. Ali to uzbuđenje slomilo se kad je 10 od 12 izvidnika počelo naglašavati drugi dio svog iskustva. Utvrđene gradove, divove, ratničke narode i nemogućnost, prema njihovom mišljenju, da osvoje Kanaan. Ton je brzo promijenjen. Ono što je počelo kao potvrda plodnosti zemlje, pretvorilo se u poruku straha. Izvidnici su opisivali Anake kao ljude koji bi mogli uništiti bilo koju vojsku. Govorili su o gradovima čiji su zidovi izgledali kao da dosežu nebo. Tvrdili su da je Izrael u usporedbi s njima poput skakavca. Strah, jednom pokrenut, proširio se cijelim kampom. Usred te napetosti, Kaleb je hrabro stao naprijed. Naredio je tišinu narodu i izjavio da Izrael mora ići i osvojiti zemlju, jer će im Bog dati pobjedu. Njegovo povjerenje suprotstavilo se strahu ostalih izvidnika. Jošua je također podržao ovu poziciju, ukazujući na to da je zaštita Kanaanaca nestala i da je Bog s Izraelom. No, njihovi glasovi, iako čvrsti, bili su potisnuti od strane urlika ostatka. 10 izvidnika koji su donijeli pesimistički izvještaj nisu samo opisivali poteškoće. Namjerno su pretjerivali u opasnostima. Njihov je izvještaj bio dizajniran da posije strah. Rezultat je bio trenutan. Cijeli kamp bio je podijeljen između božanskog obećanja i ljudske panike. Ljudi su počeli plakati, žaliti se i mrmljati. Sjeme nevjere bilo je posijano i ubrzo će donijeti plod. Kolektivni strah i pobuna protiv Boga. Kada su 10 izvidnika završili s govorenjem, cijeli kamp je pao u tišinu koja je predskazivala nered. Riječi o divovima, neprobojimim zidinama i moćnim vojskama ušle su u srce naroda poput duboke rane. Kontrast između golemog grozda grožđa iz Eshola, simbola obilja, i obeshrabrujućih izvještaja stvorio je trenutnu emocionalnu pukotinu. Tog istog dana, kad je pala noć, šaptanje se pretvorilo u masovni plač. Od najudaljenijih šatora do prostora blizu tabernakula zvuk je bio isti – očaj. Nevjera se proširila poput požara. Muškarci su plakali, žene su šaptale, bojeći se za svoju djecu, a starci su u tišini slušali kako klanovi počinju otvoreno dovoditi u pitanje Mojsija i Arona. Da smo barem umrli u Egiptu, ponavljali su mnogi, dok su drugi dodavali s gorčinom, ili u ovoj pustinji. Ideja o napredovanju prema Kanaanu, koja je do tog dana bila razlog nade, počela je biti percipirana kao smrtna presuda. U atmosferi nije bilo samo straha, nego i ogorčenja prema onima koji su ih doveli do tog trenutka. Tijekom zore, šaptanje je prešlo u eksploziju protesta. Obitelji su se okupljale oko improviziranih vatre, komentirajući međusobno glasine da su izvidnici vidjeli gradove koji bi mogli odoljeti svakom napadu. Riječ divovi ponavljala se bez prestanka, uveličavajući svaki detalj. Narod, emocionalno iscrpljen od mjeseci provedenih u pustinji i krizama, počeo je sumnjati ne samo u svoju vojnu sposobnost, nego i u božanski plan. Ideja o povratku u Egipat, koja je na prvi pogled bila ludost, počela je uzimati oblik u umovima mnogih. Napetost je dostigla svoj vrhunac kada je iznijeta najopasnija prijedloga – imenovati novog vođu i vratiti se. Odbacivanje više nije bilo usmjereno samo protiv Mojsija i Arona kao ljudskih figura. Značilo je izravno odbacivanje smjera koji je Bog zacrtao. Bilo je to otvoreno izjašnjavanje da nisu vjerovali obećanju. Tada su Jošua i Kaleb istupili. Njihova lica odražavala su gnjev i bol.
Kaleb je pokušao smiriti narod nekoliko sati prije, ali sada je situacija eskalirala na nepovratan način. Zajedno su poderali svoje haljine, svečani gesta žalosti i protesta. Govorili su čvrstim i strastvenim glasom. Zemlja je bila dobra, gradovi su bili jaki, da, ali Bog će ih predati u njihove ruke. Inzistirali su na tome da Kanaanaca nije imala božansku zaštitu i da Izrael mora vjerovati u moć koja je otvorila Crveno more i pobjedila egipatsku vojsku. Njihove riječi odjeknule su snažno, ali nisu proizvele željeni učinak. Umjesto da probude vjeru, izazvale su bijes. Neki, zaslijepljeni strahom, počeli su vikati da bi trebali kamenovati Jošuu i Kaleba, jer su ih pokušavali gurnuti u smrt. Mnoštvo se pretvorilo u bijesnu masu, nesposobnu čuti razloge. Pobuna više nije bila samo emocionalna, postala je neizbježna nasilna reakcija. U tom trenutku, prije nego što je kamen bio bačen, slava Gospodnja pojavila se na tabernakulu. Njegova iznenadna prisutnost, vidljiva kao intenzivan sjaj, zaustavila je mnoštvo. Tišina je pala naglo. Nitko se nije pomaknuo. Nitko nije progovorio. Ono što je započelo kao pobuna bilo je zamrznuto pod težinom božanske manifestacije. Tada je Bog progovorio Mojsiju, a ne narodu. Njegove riječi bile su izravni sud. Ponovljena nevjera Izraela, manifestirana nakon tolikih čudesa, došla je do nepodnošljivog trenutka. Bog je izjavio da će uništiti narod i podići novu naciju kroz Mojsija. Ovaj prijedlog, toliko odlučan kao i konačan, jasno je pokazao ozbiljnost pobune. Dok je mnoštvo bilo paralizirano božanskom pojavom, Mojsije je zatražio Božje pomirenje. Podsjetio je ponovno na savez sklopljen s Abrahamom, Izakom i Jakovom. Molio je da Bog oprosti, ne zbog zasluga naroda, već da narodi ne kažu da ih je izveo iz Egipta samo da bi ih uništio u pustinji. Mojsijeve riječi bile su uslišane. Bog je odlučio ne uništiti Izrael u tom trenutku, ali je najavio da generacija koja je vidjela njegova čuda i unatoč tome sumnjala neće ući u obećanu zemlju. Svaki muškarac stariji od 20 godina, osim Jošue i Kaleba, umrijet će u pustinji. Zemlja će biti dana njihovoj djeci, koja još nisu bila kontaminirana kolektivnim strahom. Kada je Mojsije prenio ovu poruku narodu, utjecaj je bio razoran. Pobuna je prešla u kajanje, ali bilo je već prekasno. Presuda je bila postavljena, 40 godina lutanja po jedan za svaki dan koliko su izvidnici istraživali zemlju. Kazna je odgovarala korijenu grijeha, strah koji je proizveo nevjeru, nevjera koja je proizvela pobunu. U očajničkom pokušaju da preokrenu svoju sudbinu, neki Izraelci su odlučili popeti se sami prema planinskoj regiji i pokušati osvojiti Kanaan bez božanskog vodstva. Mojsija je upozorio da Bog neće ići s njima, ali u svojoj impulzivnosti mnogi su krenuli. Poraz je bio neposredan i brutalan. Kanaanci i Amalekiti su na njih napali i raspršili ih bez poteškoća. Bio je to konačni dokaz da obećanje nije moglo biti ostvareno bez poslušnosti. Noć koja je slijedila bila je jedna od najtiših tijekom cijelog putovanja kroz pustinju. Nije bilo javnih tužbi niti protesta, samo težina nedavno izrečene presude. Nacija, koja je prije nekoliko sati očajnički vapila za povratkom u Egipat, konačno je shvatila dosege svojih riječi i svog straha. Božanska presuda, jedna generacija neće ući. Nakon neuspjelog impulzivnog pokušaja osvajanja planinske regije bez Božje prisutnosti, Izrael je vratio u kamp s fizičkim ranama i moralnim porazom koji će ih pratiti desetljećima. Presuda koju je izrekao Bog, time da nijedan muškarac stariji od 20 godina koji je sudjelovao u pobuni neće ući u obećanu zemlju, pala je na naciju poput teškog pokrivača. Ta odluka nije bila samo kazna, već otkrivanje dublje istine. Generacija koja je odrasla pod ropstvom nije bila spremna živjeti kao slobodan narod u zemlji koja je zahtijevala vjeru, disciplinu i poslušnost. Cijeli kamp je pao u tišinu koja je kontrastirala s prethodnim noćima ispunjenim šaptanjima i protestima. Nitko nije raspravljao,
Nitko nije predložio novog vođu. Pobuna je bila iza njih, ugušena stvarnošću presude. Mojsije, umoran, okupio je vođe svakog plemena kako bi im objasnio kako će izgledati ostatak njihovog putovanja. Izrael će se okrenuti i ponovno krenuti u pustinju, privremeno se udaljavajući od Kanaana, hodajući dok nevjerna generacija ne nestane. Obitelji su počele shvaćati stvarni utjecaj te presude kada su izračunali godine pred sobom. 40 godina predstavljalo je cijeli život za mnoge, a značilo je da će djeca koja su se igrala u kampu biti odrasli ljudi kada konačno prijeđu Jordan. Ta je ideja postala prekretnica između roditelja i djece. Za mlađe, obećanje je još uvijek bilo živo. Za starije, nada da će kročiti u obećanu zemlju nestajala je poput magle ujutro. Međutim, presuda nije značila napuštanje. Oblak je i dalje vodio narod. Mana je i dalje padala iz dana u dan, a tabernakul je ostao u centru kampa. Bog nije uništio Izrael, ali također nije dopustio da uđu u zemlju koja je bila namijenjena onima koji potpuno vjeruju u njega. Bilo je to strogo discipliniranje, ali i pedagoški proces. Pustinja će postati prostor generacijske pročišćenosti. Proces postupne smrti nevjerne generacije počeo se primjećivati s vremenom. Nije bilo masovnog udarca presude koji bi odmah uništio sve. Bio je to prirodni, tihi proces obilježen prolaskom vremena. Svaki put kad bi pleme pokopalo jednog od svojih starješina, prisjećali su se uzroka koji ih je osudio. Roditelji, gledajući svoju djecu kako odrastaju, shvatili su da će oni naslijediti zemlju koju su sami prezreli zbog straha. Ta generacijska rupa postala je stalni podsjetnik na važnost vjerovanja u božanska obećanja, čak i kad su oči nudile razloge za sumnju. Tijekom tih godina Mojsije je nastavio obnašati svoju ulogu vođe. Njegova je uloga postala složenija nego prije. Više nije vodio narod koji je tek oslobođen i koji je išao prema neposrednoj cilju, već naciju u procesu zamjene. Generacija koja je vidjela otvoreno more polako je nestajala, a s njom su nestajali i izravni spomeni na Egipat i njegove okove. Oni koji su odrasli u pustinji nisu poznavali faraone niti vruće cigle. Poznavali su šatore, manu, duga putovanja, stalne smjene i božansku prisutnost koja je hodala iznad njih kao stalno utočište. Bila je to generacija navikla na svakodnevnu vjeru. Kamp se pomicao prema smjeru oblaka. Ponekad bi ostajali tjednima na istom mjestu, ponekad samo nekoliko dana. Život je poprimio nepredvidiv ritam, gdje se svakodnevna rutina miješala s neprestanim kretanjem. Leviti su rastavljali i sastavljali tabernakul iznova i iznova, noseći ga kroz obitelji koje su bile određene, dok je svako pleme podizalo svoje šatore slijedeći red koji je postavio Bog. Iako bi se to moglo činiti kao besciljno lutanje, to je zapravo bilo duhovno usavršavanje. Učiti se kretati samo kada Bog to kaže, zaustaviti se kada On naredi i potpuno ovisiti o njegovoj prisutnosti. No čak i usprkos ovoj božanskoj disciplini, unutarnje napetosti nisu potpuno nestale. Neke grupe počele su dovoditi u pitanje istinitost presude. Drugi su sumnjali u Mojsijevo vodstvo, a nije manjkalo onih koji su tvrdili da je situacija neodrživa. Svaka nova smrt, svaki ukop u pijesku, podsjećao je kamp na to da žive izravne posljedice svoje nevjere. Obećana zemlja bila je tamo na sjeveru, tiha i daleka, ali bila je nedostupna starijoj generaciji. Među onima koji su bili najviše pogođeni presudom bila je i sama Mojsijeva obitelj. Mirjam, njegova sestra, ostarjela je tijekom ovog dugog putovanja i konačno je umrla u Kadešu, ostavljajući značajan vakuum unutar duhovnog vodstva naroda. Godinama kasnije, također će Aron, veliki svećenik, umrijeti na planini Hor, u pratnji Mojsija i svog sina Eleazara. Te su gubitke označili kraj jedne ere, jer oni koji su podigli glas pred faraonom i suočili se s prvim danima izlaska, više nisu bili prisutni da svjedoče konačno ispunjenje. Tijekom tih godina Bog je iznova i iznova ponavljao da Izrael nije lutao slučajno. Putovanje je bilo dio procesa koji je trebao oblikovati novu identitetu.
Roditelji su zakazali vjerovati, ali njihova djeca imat će priliku primiti drugačije obrazovanje, duhovno obrazovanje, koje će im omogućiti da se suoče s vojnim i kulturnim izazovima koji će nastati kada uđu u Kanaan. Kako je nevjerna generacija opadala, jačala je odgovornost za mlađe. Roditelji, svjesni da neće svjedočiti ispunjenju obećanja, učili su svoju djecu o povijesti izlaska, zapovjedima danim na Sinaju i važnosti vjerovanja u Boga čak i kada nije bilo vidljivih neposrednih znakova. Pustinja, nemilosrdna i beskrajna, postala je prostor za nacionalno obrazovanje. Konačno, nakon desetljeća tihih ukopa, novih rođenja i beskrajnih marševa, kamp je počeo transformirati u zajednicu gotovo potpuno sastavljenu od nove generacije. Bili su to mladi ljudi koji nisu nosili psihološki teret Egipta, već su nosili kontinuirano učenje iz pustinje i svijest da će oni biti ti koji će prijeći Jordan. Pobuna Kore, borba za vodstvo. Kako su godine prolazile i kako je generacija koja je bila osuđena počela nestajati, narod je i dalje putovao s jednog mjesta na drugo prema kretanju božanskog oblaka. Rutina pustinje, iako već poznata, nije bila bez napetosti. S vremenom su se pojavili unutarnji sukobi među klanovima, nezadovoljstva zbog logističkih odluka i nagomilani gnjev prema autoritetu Mojsija i Arona. U tom okruženju, ispunjenom nesigurnostima i emocionalnim iscrpljenjem, pojavila se jedna od najznačajnijih pobuna tijekom cijelog razdoblja – pobuna Kore. Kore je pripadao obitelji Koatita iz plemena Levijevog, lozi koja je obavljala važne funkcije unutar tabernakula. Kao Koatit nije bio običan čovjek, imao je izravan pristup svetim posudama, a njegov je posao bio prenositi najsvjetije predmete svetilišta nakon što bi ih Aron i njegovi sinovi pokrili. Njegov položaj bio je privilegiran, ali i opasan za one koji su dopuštali da ambicija zamrači njihov smisao za svrhu. Kore je počeo promatrati duhovnu i administrativnu moć koju su imali Mojsije i Aron i s vremenom uvjerio se da bi ta vlast trebala biti raspodijeljena. Kore nije bio sam u svom nezadovoljstvu. Stekao je podršku Datana i Abirama iz plemena Rubenova, ljudi poznatih po svom snažnom temperamentu i spremnosti da izazovu vodstvo kad su to smatrali potrebnim. Njima su se pridružila 250 prinčeva zajednice, uglednih vođa, poglavara utjecajnih obitelji. Pobuna nije potekla od običnog naroda, već od istaknutih figura koje su imale prestiž i sljedbenike. Ovaj detalj pokazivao je veličinu konflikta. Nije bila riječ o izoliranoj protesti, već o strukturalnom izazovu protiv vodstva koje je Bog uspostavio. Koreov argument izgledao je, na prvi pogled, duhovni. Tvrdio je da su se Mojsije i Aron uzdigli iznad naroda, dok je cijela zajednica bila sveta. Sugerirao je da je koncentracija svećenstva i vlasti bila nepravedna i da su svi sinovi Izraelovi mogli imati isti pristup toj poziciji, kao Leviti ili čak Aron. Njegov je govor odjekivao među nekim sektorima, jer je apelirao na pogrešno shvaćeni osjećaj jednakosti, a koristio je i umor naroda od godina boravka u pustinji. Kada su Kore i njegovi sljedbenici izašli javno suočiti se s Mojsijem, scena je bila napeta. Mojsije, kad je čuo optužbe, pao je licem na tlo, ne iz straha, već zbog boli i frustracije. Ta pobuna nije samo dovodila u pitanje njegovo vodstvo, već i božanske odluke. Mojsije je odgovorio smireno, predloživši test koji će ukloniti bilo kakvu sumnju. Bog će pokazati tko je izabran za obavljanje svećeničke službe. Kore i njegovi sljedbenici morali su se pojaviti s kadionikima sljedećeg dana. Aron će učiniti isto, a Bog će odlučiti. Te noći kamp je bio uznemiren. Vijest o pobuni proširila se iz šatora u šator. Neki su se pitali ima li Kore, budući Levita, pravo. Drugi su se prisjećali epizode sa zlatnim teletom i bojali se da će ova nova konfrontacija donijeti ozbiljne posljedice. Starci su pokušali uvjeriti Datana i Abirama da odustanu, ali oni su ostali čvrsti u svom izazovu. Čak su odbili pojaviti se pred Mojsijem,
optužujući ga da ih je izvukao iz plodne zemlje kako bi ih ostavio da umru u pustinji. Bilo je to potpuno izobličenje povijesti, ali je pokazivalo razinu nagomilane gorčine. Sljedećeg dana Kore, Datan, Abiram i 250 vođa pojavili su se sa svojim kadionicima upaljenima. Dim se dizao u spiralama, a napetost se mogla osjetiti u zraku. Aron se također pojavio, noseći svoj kadionik u poslušnosti božanskoj zapovjedi. Mnoštvo je promatrala s pristojne udaljenosti, svjesno da će ono što će se dogoditi odrediti duhovnu budućnost naroda. Tada je Mojsije progovorio narodu i zatražio da se odvoje od šatora Kore, Datana i Abirama. Upozorio je da ako ti ljudi umru prirodnom smrću, tada Gospodin nije poslao njega. Ali ako se zemlja otvori i proguta ih žive, bit će to nepogrešiv znak da je pobuna bila izravan izazov protiv Boga. Njegove riječi još su bile u zraku kada je tlo počelo podrhtavati. Dubok udarac potekao je iz same zemlje. Pukotine su se otvorile pred očima naroda, a šatori pobunjenika su se iznenada urušili. Kore, Datan, Abiram, njihove obitelji i imovina progutani su od jame, koja se zatim odmah zatvorila. Cijeli kamp je ustuknuo u panici, plačući i moleći za milost. Scena je bila toliko brza i odlučna da nitko nije mogao sumnjati u božansku presudu. No, kazna nije tu stala. 250 vođa, koji su ponudili tamjan, uskrativši svećeničke funkcije, bili su progutani nepredvidivim ognjem koji je izašao iz Božje prisutnosti. Njihovi ostaci ostali su kao podsjetnik da je svećeništvo sveti poziv, a ne politički položaj. Usred kaosa Bog je zapovjedio da se kadionici od bronce pobunjenika pokupe i pretoplje kako bi prekrili oltar. Ta je odluka imala simboličku svrhu. Svaki put kad bi Izraelci promatrali oltar, sjetili bi se da nitko ne može preuzeti funkciju koju Bog nije odredio za njega. To nije bila relikvija presude, već duhovni spomenik koji je učio poslušnosti i poniznosti. Međutim, čak i nakon tako očite presude, mnoštvo je ponovno počelo mrmljati sljedećeg dana, optužujući Mojsija i Arona da su ubili narod Gospodnji. Božja je reakcija stigla odmah. Izbila je kuga među zajednicom i stotine su počele padati. Aron, djelujući kao vjerni svećenik, uzeo je svoj kadionik i stao među mrtve i žive, zaustavljajući smrt. Ta slika Arona koji se postavio između naroda i presude zapečatila je konačno autentičnost njegovog svećeništva. Nove generacije i njihovo duhovno obrazovanje. Kako su godine prolazile, sastav izraelskog kampa vidljivo se mijenjao. Lica ostarjelih onih koji su izašli iz Egipta postajala su sve rjeđa, a umjesto njih pojavila su se mlada lica koja su poznavala samo pjesak, šatore, zvuk svećeničkih truba i stalnu sjenu božanskog oblaka. Bila je to generacija rođena i odrasla u pustinji, slobodna od traumatičnih sjećanja na ropstvo, ali i oblikovana drugačijom duhovnom stvarnošću, apsolutnom ovisnošću o Bogu u svakom aspektu svakodnevnog života. Za te mlade ljude pustinja nije bila kazna, već njihov svijet. Naučili su hodati sljedeći oblak i zaustaviti se kada bi on sišao na tabernakul. Znali su da mana dolazi svaki dan bez iznimke i da će nestati ako pokušaju pohraniti je za sljedeći dan. Razumjeli su da je noćni oganj simbol zaštite, a ne razlog za strah. Njihov život bio je oblikovan nadnaravnim, kao dio svakodnevne rutine. Ta poznatost s božanskom prisutnošću dala im je drugačiju perspektivu od one njihovih roditelja, koji su morali deprogramirati egipatske običaje i prevladati strah naslijeđen kroz generacije. Obitelj je bila prva odgovorna za duhovno obrazovanje. Roditelji, svjesni da oni sami neće ući u obećanu zemlju, polažu svoje nade u svoju djecu. Pripovjedali su im povijesti izlaska, prijelaz Crvenog mora, primanje zakona na Sinaju i tragediju pobune u Kadešu. Djeca su odrasla slušajući priče koje su im zvučale gotovo mitski, ali su činile osnovu njihove identifikacije. Noći oko vatre postajale su otvorene učionice u kojima su se učvršćivale zapovjedi, vrijednosti i kolektivna pamćenja. U međuvremenu,
Tabernakul je i dalje bio duhovno središte naroda. Mladi su gledali svećenike kako obavljaju dnevne žrtve, pale tamjan i brinu o svetim predmetima. Svećenička rutina bila je vidljiva svima, ali pristup svetinji nad svetinjama i dalje je bio rezerviran samo za velikog svećenika, čime je jačana ideja da svetost zahtijeva red, poštovanje i poslušnost. Godišnji blagdani kao što su Paša, Duhovi i Sjenice također su obilježavali kalendar naroda, a svaka proslava prenosila je lekcije o božanskoj vjernosti. Na vojnom planu, obrazovanje nove generacije bilo je jednako važno. Iako su bili u pustinji, Izraelci nisu bili nezainteresirani za prijetnje. Sukobi sa Malekitima, Edomitima i drugim nomadskim skupinama natjerali su mladiće na obuku u upotrebi oružja, plemenskoj koheziji i ratnoj strategiji. Pod vodstvom vođa kao što je Josua, koji se učvrstio kao glavni vojni zapovjednik, mladi su učili disciplinu, jedinstvo i hrabrost. Znali su da će jednom morati ući u zemlju koja neće biti prazna, već naseljena otporničkim narodima. Duhovno obrazovanje i vojna priprema nisu bili odvojeni procesi. Oboje su bili dio iste stvarnosti. Osvajanje Kanaana zahtijevalo je i vjeru i stratešku organizaciju. Mojsije je razumio ovu dualnost i kako su godine prolazile, počeo je posvećivati više vremena osiguravanju da mladi razumiju savez, zakon i moralne odgovornosti koje nose kao izabrani narod. Prethodne su generacije zakazale zbog nevjere. Ova nova generacija trebala je naučiti vjerovati bez da vide, poslušati bez da postavljaju pitanja o svakoj božanskoj uputi i shvatiti da se sloboda može održavati samo kroz vjernost. Važan dio ovog obrazovanja bila je stalna obnova saveza. Iako narod nije mogao zaboraviti presudu koja je pala na njihove roditelje, također je morao potvrditi da obećanje i dalje stoji. Mojsije je vodio obrede u kojima su zakoni bili ponovno pročitani i objašnjeni. Mladi su slušali zapovjedi iz prve ruke, razumijevajući da poslušnost nije bila mehanički čin, već temelj odnosa s Bogom. Identitet Izraela nije bio samo plemenski, već duhovni. Tijekom tih godina također se pojavila ključna figura, Eleazar, Aronov sin, koji je preuzeo ulogu velikog svećenika nakon smrti svog oca. Eleazar, kao i Jozua, predstavljao je most između generacija, vidio je Mojsijevo vodstvo, živio je posljedice pobune i sada je duhovno vodio one koji će naslijediti zemlju. Njegova prisutnost bila je podsjetnik na kontinuitet, stabilnost i trajnost svećeničkog saveza. Rutina u pustinji također je podrazumijevala logističke i društvene izazove. Brak, odgoj djece, sudovi za rješavanje sukoba, raspodjela mane i vode te stalna pokretljivost oblikovali su društvo koje je bilo prilagodljivo i otporno. Mladi su učili ne samo preživjeti, već i to činiti u zajednici, pod jasnim pravilima i zajedničkim odgovornostima. Kako su godine prolazile, nova generacija počela je gledati na Mojsija kao na poštovanu figuru, gotovo legendarno. Oni nisu svjedočili njegovom sukobu s faraonom, niti su vidjeli kako se more otvara. Poznavali su te događaje iz pripovijesti, ali njihovo divljenje temeljilo se na njegovom sadašnjem vodstvu. Starcu čvrstom, mudrom, koji je i dalje razgovarao s Bogom licem u lice i čija autoritet nije bio podvrgnut nikakvoj sumnji. Mojsije je znao da je njegovom vremenu došao kraj i počeo je pripremati Josu kao nasljednika, što je bila nužna tranzicija za osiguranje stabilnosti u nadolazećim godinama. U tom procesu pustinja je nastavila obilježavati svaki dan ponavljanjem istih elemenata: mana, oblak, marševi i odmor. Stalnost je postala formacija, a formacija identitet. Nova generacija naučila je ono što njihovi roditelji nikad nisu uspjeli integrirati. Poslušnost kao put prema obećanju. Nakon desetljeća duhovne pripreme i kolektivnog rasta, Mojsije se našao pred posljednjom fazom svog vodstva, trenutkom kada je morao prenijeti zakon i konačne upute narodu koji je bio spreman krenuti prema Kanaanu.
Posljednje godine Mojsija i konačna priprema. Kako su desetljeća prolazila u pustinji, Mojsije je postao gotovo bezvremenska figura za novu generaciju. Njegovo lice, obilježeno godinama i odgovornošću, i dalje je zračilo autoritetom, osobito nakon svakog susreta s božanskom prisutnošću. Mladi, koji nisu poznavali Egipat niti opresiju faraona, gledali su u njega ne samo kao vođu, već kao čovjeka koji je izravno razgovarao s Bogom. Međutim, vrijeme je neizbježno prolazilo i Mojsije je znao da faza njegovog vodstva dolazi do kraja. Obećana zemlja bila je na dohvat ruke, ali on je nije trebao kročiti. Posljednje godine Mojsija bile su obilježene nizom odlučujućih događaja koji su zapečatili njegovu baštinu. Jedan od prvih dogodio se u Kadešu, kada je narod ponovno ostao bez vode. Unatoč tome što je bila drugačija generacija, neki obrasci iz prošlosti ponovno su se pojavili. Očajni vrisak, prigovaranje protiv Mojsija i Arona i tjeskoba zbog preživljavanja. Bog je naredio Mojsiju da progovori stijeni kako bi ona dala vodu, gestu koja je trebala naglasiti važnost smirene poslušnosti u odnosu na impulzivnu akciju. No, Mojsije, preplavljen frustracijom i nakupljenim umorom, udario je stijenu 2 puta svojom palicom. Voda je potekla, ali taj neposlušni čin, izveden pred cijelim okupljenjem, imao je duboke posljedice. Bog je izjavio da ni Mojsije ni Aron neće ući u obećanu zemlju. Ta presuda zauvijek je promijenila perspektivu Mojsija. Nije napustio svoje vođstvo, naprotiv, intenzivirao je svoj angažman u obrazovanju naroda, ali je to činio znajući da će njegova misija završiti prije prijelaza Đordana. Aron, njegov brat i suputnik od početka izlaska, također je doživio kraj svog života tijekom ovog razdoblja. Na planini Hor, Mojsije i Eleazar su ga pratili kako bi obavili prijenos velikog svećeništva, skidajući sve te haljine s njega i stavljajući ih na Eleazara. Nakon ovog svečanog čina, Aron je umro na vrhu. Kada su Mojsije i Eleazar sišli bez njega, cijeli kamp je plakao 30 dana. Unatoč tim emocionalnim udarcima, Izrael je morao nastaviti napredovati. Put prema sjeveru suočio ih je s novim regijama i novim vojnim izazovima. Kananci iz Negeva napali su ih i odveli zarobljenike, što je navelo Izrael da ponovno pozove Boga na zaštitu. Bog im je dao pobjedu, a mjesto gdje su pobjedili Kanaance nazvano je Horma. Kasnije, dok su zaobišli Edom prema božanskoj zapovjedi, jer je ovo kraljevstvo odbilo dopustiti im prolaz kroz svoj teritorij, nestrpljenje je ponovno izbilo. Bezvoljnost puta izazvala je novi val prigovora, a Bog je poslao otrovne zmije koje su počele uzrokovati smrt u kampu. Mojsije je ponovo posredovao, a Bog je naredio da se podigne brončana zmija na stupu. Tko god bi je pogledao, bio bi izliječen. Taj čin, neobičan i svečan, ostao je zapamćen kao jedan od najsingulajnijih simbola putovanja. Dok su napredovali prema regijama Moaba, vojno vodstvo Džosuea se učvrstilo. Izrael je ostvario važne pobjede protiv Sehona, kralja Amoreja, i Oga, kralja Bašana, dvojice moćnih monarha koji su vladali strateškim teritorijima istočno od Jordana. Ova osvajanja nisu samo proširila teritorij pod izraelskom kontrolom, već su također pokazala novoj generaciji da je Bog bio s njima, pripremajući ih za konačno osvajanje. Mojsijeva prisutnost u tim događanjima nije bila prisutnost ratnika na prvoj liniji, već vođe koja je promatrala kako njezin narod sazrijeva pred njegovim očima. Tijekom ovog razdoblja također se razvila epizoda s prorokom Balaamom, kojeg je pozvao Balak, kralj Moaba, da prokune Izrael. Međutim, svaki put kada je Balaam pokušao izgovoriti prokletstvo, njegove su se riječi pretvorile u blagoslov. Iako Mojsije nije izravno sudjelovao u ovoj epizodi, politički i duhovni utjecaj bio je dubok. Neprijatelji Izraela prepoznali su da se nisu mogli suočiti s narodom čiji su koraci vođeni božanskom prisutnošću. S vojnim pobjedama istočno od Jordana i rastućom stabilnošću kampa, Mojsije je započeo svoj posljednji rad, pisano i usmeno podučavanje zakona.
Knjiga ponovljenog zakona nastala je iz ovog jedinstvenog trenutka. To nije bila jednostavna ponovna ponavljanja zapovjedi, već pastoralni i svečani govor upućen novoj generaciji, podsjećajući ih na božansku vjernost, posljedice nepokornosti i potrebu da se održi savez. Mojsije je govorio danima, pregledavajući povijest pustinje, jasno objašnjavajući zakone i uspostavljajući principe koji će upravljati životom u obećanoj zemlji. Također je organizirao raspodjelu teritorija istočno od Jordana za plemena Ruben, Gad i polovicu Manašea, osiguravajući da ova odluka ne ugrozi nacionalnu jedinstvenost. I, najvažnije, javno je predstavio Josu kao vođu koji će ih voditi u osvajanje. Pozvao ga je pred narod, ojačao ga čvrstim riječima i potaknuo ga da bude hrabar, jer zadatak koji je imao pred sobom zahtijevao je i vjeru i odlučnost. Došao je dan kada je Bog naredio Mojsiju da se popne na planinu Nebo, s koje će vidjeti obećanu zemlju izdaleka. Mojsije je tiho popeo, svjestan da je njegov život na izdisaju i da je njegova uloga, koja je spajala figuru osloboditelja, zakonodavca i proroka, dosegla svoj konačni kraj. S vrha je gledao dolinu Jordana, Jerihon, brežuljke Jude i plodnu širinu Kanaana. Njegov pogled obuhvatio je teritorij koji je nastojao dostići 40 godina, ali koji nije trebao kročiti. Tamo, na visini Pizge, Mojsije je predao svoj duh. Biblijski izvještaj kaže da se Bog sam pobrinuo za njegov ukop na nepoznatom mjestu, čuvajući njegov grob od nedovoljnog štovanja. Izrael je plakao za njegovom smrću 30 dana. Čovjek koji se suočio s faraonom, koji je vidio plameni grm, koji je primio zakon i vodio narod kroz pustinju, zatvorio je svoj ciklus bez ulaska u obećanje, ali je ispunio svoju misiju. Prijenos vlasti na Josua i ulazak u obećanu zemlju. Nakon Mojsijeve smrti, izraelski kamp ostao je 30 dana u tišini tuge. Šatori, poravnati oko tabernakula, činili su se nepomičnijima nego ikad. Starci su razgovarali tihim glasovima, mladi su gledali horizont s nesigurnošću, a leviti su nastavili svakodnevne žrtve sa svečanošću koja je odražavala odsutnost vođe koji je vodio narod 40 godina. No, čak i usred žalosti, božanski oblak nije se povukao. Ostao je suspendiran nad tabernakulom kao znak da misija Izraela i dalje traje. Tijekom tog razdoblja, Josua je počeo preuzimati svoju ulogu s većom odlučnošću. Bio je Mojsijev pomoćnik od svoje mladosti, iskusan vojnik u bitkama pustinje i jedan od dvaju špijuna koji su zadržali vjeru tijekom pobune u Kadešu. Nova generacija gledala ga je kao snažnu, pouzdanu i duhovno ukorijenjenu figuru. No izazov pred njim nije bio lak. Morao je voditi cijelu naciju prema osvajanju teritorija naseljenog brojnim narodima i utvrđenim gradovima. Tada je Bog progovorio izravno Josui. Njegove riječi, pune autoriteta i hrabrosti, označile su početak nove faze. Morao je ustati, prijeći rijeku Jordan i preuzeti zemlju koju je Bog obećao. Upute su uključivale snažno obećanje. Kao što je Bog bio s Mojsijem, bit će i s njim. No, postojala je ključna uvjetnost. Josua je morao dan i noć razmišljati o zakonu i ne skrenuti s njega ni na desnu ni na lijevu stranu. Pobjeda neće ovisiti o vojnoj snazi, već o vjernoj poslušnosti. S ovim riječima na umu, Josua je okupio časnike i dao zapovjed narodu. Za 3 dana prijeći će Jordan. Najava je izazvala iščekivanje u kampu. Za mnoge mlade bio je to trenutak na koji su čekali cijeli svoj život. Za preostale starce bila je to kulminacija desetljeća hoda. Plemena Rubena, Gada i polovica plemena Manaše, smještena istočno od Jordana, potvrđuju svoju predanost da će zajedno s braćom prijeći oružani do kraja osvajanja. Prije nego što su krenuli, Josua je poslao 2 špijuna u Jerihon, jedan od najvažnijih i najutvrđenijih gradova Kanaana. Istraživači su tajno ušli u grad i sklonili se u kuću Rahabe, žene čija je kuća bila sagrađena na zidinama. Rahaba ih je zaštitila od vlasti, sakrila ih na svom krovu
i pregovarala njihovu i svoju obiteljsku sigurnost u zamjenu za svoju odanost. Njena intervencija postala je ključna. Špijuni su se vratili s ključnim informacijama i vijestima da su stanovnici Kanaana bili uplašeni, jer su čuli kako je Bog osušio Crveno more i porazio kraljeve s istoka. S ovom potvrdom Josua je vodio narod prema rijeci Jordan. Bila je proljeće, vrijeme kada je rijeka bila preplavljena i njena voda je bila prevelika za normalno prijelaz. Međutim, prijelaz je bio drugačiji. Svećenici noseći kovčeg saveza trebali su krenuti prema vodi. Kada su im noge dodirnule rijeku, ona se zaustavila uzvodno, stvarajući zid od vode, dok je ostatak tekao prema mrtvom moru dok nije nestao. Put je bio otvoren, a narod je prešao Jordan suhom zemljom, ponovivši na neki način čudo Crvenog mora za novu generaciju. Jednom, kada su prešli na drugu stranu, Josua je naredio da se podigne 12 kamenova uzetih s dna rijeke, po jedan za svako pleme, kao spomen na taj nadnaravni prijelaz. Nova generacija trebala je zapamtiti da njihov identitet nije bio temeljen na snazi, već na kontinuiranoj intervenciji Boga. Nakon prijelaza, strah je zahvatio stanovnike Kanaana. Jerihon je zatvorio svoja vrata, izolirajući se od vanjskog svijeta u očajničkoj obrani. Prije nego što je započelo osvajanje, Izrael je slavio obrezanje svih muških dječaka rođenih u pustinji, jer nijedna obred nije bio obavljen tijekom stalnih marševa. Bio je to bolan, ali neophodan čin za obnovu saveza. Malo nakon toga proslavili su pašu na ravnici Jerihona, prvu na zemlji blizu obećanja. I tada, nakon desetljeća Božje opskrbe, mana je prestala padati. Od tog dana Izrael se hranio plodovima zemlje, znak da je etapa pustinje završila zauvijek. Noć prije napada na Jerihon, Josua je doživio neočekivano susretanje. Dok je promatrao grad s daljine, pojavio mu se čovjek s izvučenim mačem. Josua je oprezno prišao i pitao je li prijatelj ili neprijatelj. Čovjek je odgovorio da je zapovjednik vojske Gospodnje. Bio je to nebeski lik poslan da vodi osvajanje. Josua je pao licem na tlo, shvaćajući da bitka neće biti pobjeđena ljudskom strategijom nego božanskom intervencijom. Upute za zauzimanje Jerihona bile su toliko neuobičajene koliko i simbolične. Tijekom 6 dana vojska je trebala opkoliti grad u tišini, a svećenici su svirali trube ispred kovčega saveza. 7. dana trebali su obići grad 7 puta, a kada su zatrubili dugim zvukom, cijeli narod trebao je povikati. Kada su to učinili, zidovi Jerihona su se srušili, otvarajući put za ulaz. Grad je pao, čime je započela nova faza za Izrael. Međutim, taj događaj nije označio neposredni završetak osvajanja, nego njegov početak. Josua je znao da svaki grad, svaka dolina i svako područje mora biti preuzeto s disciplinom, poslušnošću i odlučnošću, jer obećana zemlja neće biti predana bez borbe. Srušeni zidovi Jerihona i vojska koja je napredovala prema kananskim planinama, Izrael je konačno ulazio u zemlju koju su njihovi roditelji strahovali zauzeti 40 godina prije. I s tim tihim i odlučnim napredovanjem zauvijek je završila duga faza pustinje.